Bajram u Mostaru svoju radost prosu, ko proljeće zlatnim suncem napunjeno, od suza i rose naniza đerdane, jutro puno duga, nemirno i sneno. Procvjetale duše đulom i beharom, što Bajram miriše Mostarom. Ozareno lice svakim svojim žarom, što Bajram miriše Mostarom. Dragi prijatelji, u mirisu Mostarskog Bajrama želim vam dobrodošlicu na koncert Kulturno-umjetničkog društva Podbeležje, koja će se sa svojim gostima večeras ispričati priču o tradiciji, priču o životu, priču o svojim običajima. Dobrodošli u školu u kojoj prva lekcija glasi: vaktom se u kolo uhvati, jer ko nije u kolu i ne prati ritam života ne postoji. Zato se od malih nogu krene u kolo, kolo radosti, kolo života. I neka poruka prve igre bude: kad završiš našu školu, imaš svoj fes i mjesto u kolu. Ovu večerašnju noć počet ćemo našim najmlađim, koji daju primjer svima nama. Najmlađa grupa Kulturno-umjetničkog društva Podbeležje.
lijepo izgleda naša mladost i naš podmladak. I namjerno svi nisu imali fest, jer kad završiš školu imaš fest i mjesto u kolu. A slike ove mladosti posjetile su me na radost Bajrama i mladost u podveleškim mahalama. Kad bi sve bilo svečano i bijelo, maleni fesić, pregržba bombona i bajramsko odijelo. I dok je ispod streha igrala tišina, a ja pored babe veliko planina. Tako se na tragu sjećanja od ranog djetinjstva učilo se vdahu, učilo kulturi življenja. U sljedećim trenucima članica Kulturno-umjetničkog društva Podjeleže, Rejhana Kukolj, pjevat će pjesmu iz naše mladosti, da iskon ljepote doživimo u ovoj podveleškoj noći. Vidi noći, pogledaj mraka, niz mahalu mjesečina pala, bajramsko je sjelo u mahali, jesi li se našminkala mala? Ti o sebi povedi računa, nek ti vazda bude spremna duša, dobro kolo sa mnom da zaigra, lijepu pjesmu sa mnom da posluša. Na tragu tog vječnog ašika nastane veselje i mladost snagom u kaldrom udari, pa se kolo zaigra. To će za nas uraditi večeras prva grupa Ponos Kulturno-umjetničkog društva Podjeležje, a oni će za nas odigrati igre iz Vranja.
Baš je lijepo pripadati najboljim, najmudrijim, onima koji od prvog Bajramluka mudrost u sebi čuvaju. Kada su djeca sakuplja Bajramluk, ja jednog mog zemljaka pitam, imaš 100 maraka, daš meni 30, koliko će ti ostati? 100, brate Boga. Ta podbeleška okupljanja i druženja u sebi nose razne razgovore i dijele se razne teme. Evo, poslušajte jednom. Kaže, moja kono, nešto mi se ne da. Smetala ga s Osmanove bale, a on vazda Malhun Hatun gleda. Kaže, okani se, ne kvari mi sjela. Ja sam mome daljinski predala, ali sam mu novčanik hotela. Pa neka to bude poruka, baš jedna poruka, znači ja sam mome daljinski predala, ali sam mu novčanik hotela. A kad pod Velešcima nestane avaza, onda oni u goste pozovu neke dobre ljude, neke prijatelje koji će njihove večeri obogatiti svojom pjesmom. A večeras sa nama gosti članovi udruženja Bosni Amanet, koji će svojom rečenicom kao podršku ljepoti sevda ispričati za sve nas večeras. Bujrum. Akšam hajrula svima vama. Prvo da vam se zahvalim na ovako divnom broju što ste ne došli ovdje večeras da podržite ovu mladost što su prije nas igrali. Ta mlada djeca zaista zaslužuju svaku podršku. Ja sam Safija Haskić, osnivač Udruženja Bosni Amanet. Udruženje Bosni Amanet ima poseban zadatak očuvanje tradicije, kulture, istorije naše Bosne i Hercegovine, kao edukacija mladih, upoznavanje mladih i prosljeđivanje ovaj naš amanet na mlađe generacije. Znači sve što radimo ostavljamo mlađima u amanet i ne želimo da ova naša ljepota, ova naša tradicija i kultura da padne zaboravu. Znači mi moramo to da podržimo, a posebno molim sve roditelje koji imaju tako divnu djecu da ih upute na ove adrese folklora, pjevanje sevdalinke, sviranje instrumenata i vjerujte mi, ako djecu usmjerite tim putem, zaista ćete imati najveće bogatstvo koje će oni dalje prosljeđivati od nas. Znači, mi smo ta karika koja trebamo djecu da usmjeravamo, da upućujemo. Da ja ne bi puno duljila, hoću samo da mnogi od vas upoznam, da smo mi nedavno snimili pjesmu i posvetili Mostaru. Zaljubiš se u Mostar. Predivna pjesma. Udruženje Bosni Amanet također ima amanet da svim gradovima u Bosni i Hercegovini, znači 109 gradova u Bosni i Hercegovini, svakom gradu da pokloni po jednu pjesmu i da naravno da ostavi u amanet. Zato pozivamo sve mlade, molimo roditelje da nam mlade upute u udruženje i da sve buduće pjesme koje snimamo za pjesme gradovima, dijete koje god ima talent da pjeva sevdah, znači Bujrum udruženje, to je naš nijet da mladima ostavimo da mladi to pjevaju. Naravno, mi sad to moramo odrađivati. Dok ne steknemo određen broj mladih kojima ćemo mi to prepustiti, mi se polako povući i biti im samo, što kažu, vjetar u leđa, a da oni dalje nastave. Zato vas molim, svi talenti, sva talentovana djeca, neka nam se pridruže u Udruženju Bosni Amanet na snimanje pjesama koje poklanjamo gradovima. Nadam se da ćemo imati lijep odaziv, a mi ćemo evo sad početi sa programom da ja ne bi dugo duljila. Ako Bog da, a uskoro ćemo imati i promociju ove pjesme o Mostaru ovdje, pa se ako Bog da vidimo tad, jer želim da gradu Mostaru uručim tu predivnu pjesmu koja je posvećena vama, Mostarcima, naravno i svim BiH građanima. Hvala. Hvala.
Sevdah razgali dušu i vrati nas u dane Ašika, u dane kada se živjelo i umiralo za osmijeh svog Ašika, pa kaže: Ašik Bona, na tebe sam draga, golem merak već odavno traje, u tvom krilu zaspao je mjesec, a zvijezde ti u očima sjaje. Neka bolan nije mi do šale, ja sam mlada, nisam za bećare, a ti kontaš da si me začaro, prerano se nadaš Ašićare. Dugo gledam, o jabuko moja, šta je jela prema tvome stasu, tvoje riječi i osmijesi tvoji dozivaju sevdah u mom glasu. Jeste vila vitka i lijepa, na njoj stane Ašiklije oko, ali ti se još popeo nisi, samo si se zagledao visoko. A u kolu večeras poredani su mladi iz naše srednje grupe Kulturno-umjetničko društvo Podjeleže, koji će za nas večeras odigrati igre iz okoline Sarajeva.
gledali smo srednju grupu Kulturno-umjetničkog društva Podležje. U Podležju da bi ostao uvijek moraš biti u top formi. Ja bi stavio cvike, ali će odmah Podolešći izreći nema od njega ništa. A iako se oni sami boje otići, stalno sebi određuju dioptriju i određuju dijagnoze. A pokazat ću vam, sad ću vam ispričati kako Podležac određuje dioptriju. Prijatelj se zagledao u priju da odredi sebi dioptriju. U plusu je gledam soba oka, nekako mi niska široka. U minusu ništa nije manja, a šićare priji treba blanja. Vidi, draga, puste mjesečine, što po tvome vratu sitno miga, pa sve kontam kako da je skinem, ne mogu se otarasit briga. Nemoj, dragi, ne traži belaja, u tebi se veliki šeitan krije, mjesečina i prije je sjala, pa nikome naudila nije. Nije, draga, iskreno ti zborim, i sad ti je jasno vidim vala, čini mi se da je rukom dirnem, ne bi više nikad zamigala. Ruke sebi ne traži zijana, nije šara, to je samo sjena, neka miga, šta je tebi briga, skinuće je kome je suđena. A nama je večeras, dragi prijatelji, suđeno da još jednom pogledamo Kulturno-umjetničko društvo Podlež. Sada igra Barcelona, prvi tim Kulturno-umjetničkog društva.
Ja i moja dva jarana krenuli smo jednog dana na Teferić da prosimo 3 djevojke sa Igmana. Mislili smo, bit će sevdah, mislili smo, ašik bit će. Uzeli smo žuti taksi da nas vozi u Hadžiće. I sada se podveležem, otem tužna pjesma pjeva, ljepotice sa Igmana ne mogu bez Sarajeva. I prođu godine i desi se taj ašik, ta priča tradicije i nama u goste dođu momci i djevojke iz kulturno-umjetničkog društva i Hadžića, pa će nam odigrati njihove gradske igre. Bujrum prijatelji.
Ljubav je nešto što vidiš, a neviđeno je. Ljubav je nešto što čuješ, a ne oglašava se. To je ono što te vodi da pjevaš pjesmu ljepote, prepunu najljepših melodija. Naši gosti, Udruženje Bosni Amanet večeras, hoće da svima nama na poklon našem gradu poklone ljubav u pjesmi Zaljubiš se u Mostar. Pa da vidimo kako se to u Mostar zaljubljiva. Sabah čašija se budi, sve leža i prenja sunce rudi i miluje bišće sve do uma. Stari grad iznad Blagaja, isti Laha Bišćevića sokak u Jundžilu kaldrmom prolazi, korak po korak preko starog, dok Neretvu pogledima mazi. Dočeka me Priječka čaršija, iznad Tara i Haledija. Zaljubiš se u Mostar, hercegovački kabijat, Radogolju, Neretvu i Bunu, Bijelo polje, Donju Mahalu. U Avliju Maksuz braci strati, pa u skahu smota se i škija. Popije loza, žilavka i mlatina. Uzdisaše mnogi za Eminom, za Svjetlanom i zanosnom višnjom. Romantične stihove i rime o ljubavi opjevaše. Šantić Ico, Lana Mujo džema, u vremenu tradu ostaviše, kao Liska i mostarska lasta, Mostar proslaviše. Kao Liska i mostarska lasta, Mostar proslaviše. Zaljubiš se u Mostar, hercegovački kabijat, Radogolju, Neretvu i Bunu, Bijelo polje, Donju Mahalu. U Avliju Maksuz braci strati, da gledamo vinograd i naš. Uberemo smoku, mala sveto Mostar.
Nadam se, dragi prijatelji, da uživate u večerašnjoj noći. Sada ćemo malo odmoriti od igre i pjesme, hoćemo da čujemo nekoliko riječi. U Podviježju apostola jedna izreka koja kaže: ko sjedi u tuđoj sjeni, nikad svoju imat neće. Zato pozivamo vi naše sjede glave, našeg predsjednika Kulturno-umjetničkog društva, domaćina manifestacije Mehu Jelovca, da nas poselami. Dragi prijatelji, u ime domaćina večerašnjeg manifestacije želim da vas poselamim i pozdravim u nadi da ste uživali u programu koji smo vam ponudili. Sretan sam što večeras se desio najljepši dio priče koju priča naše kulturno-umjetničko društvo. Sretan sam i ponosan što smo uspjeli da se predstavimo na ovaj način, da predstavimo naš rad i plodove rada sa omladinom. Večeras smo posvjedočili mladost koja u sebi čuva vjeru i tradiciju svoga kraja i pokazali kako tradicija ima svoje mjesto u savremenom svijetu. Koristim ovu priliku da poselamim prijatelje društva koji pomažu realizaciju naših projekata, gospodina Šerifa Špagu, zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine, gospodina Džafera Alića, predsjednika Skupštine našeg kantona, te gospodina Salema Marića, predsjednika Gradskog vijeća grada Mostara. Zahvaljujem i našim gostima, predstavnicima udruženja Bosni u amanet, predstavnicima Kulturno-umjetničkog društva Igman iz Hadžića, kao i mojim suorganizatorima Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod Mostar, gospodinu Azemu Ferizu, svim mojim saradnicima i svima vama koji nas pratite i čiju podršku imamo u svakom trenutku. Budimo i ostanimo odgajatelji generacija omladine koja će znati čuvati i očuvati tradiciju koja je temelj Bosne i Hercegovine. A Meho kao primjeran domaćin ima zahvalnice za naše prijatelje. U ime udruženja Bosni u amanet pozivamo predsjednicu Safiju Haskić. Pozivamo predstavnika Kulturno-umjetničkog društva Igman Hadžići, predsjednik Anisa Turčinović. Sada sam iz backstage-a dobio informaciju da naša prva ekipa koja hoće da se večeras predstavi u najboljem ruhu, da se još nisu presukli, a onda ću ja dočarat jedno bajramsko ašikovanje. Šta bi to Podležac rekao da večeras mora ašikovati? Sve odavde do sivog Londona, do Egipta i do faraona, do bijele kuće u Clintona, Podležca nećeš naći bona. Kad pogledaš samoga balkona, pukla baša kao Arizona, mrginju joj ne vidiš bez drona. Podležac, ja sam skromni bona. Haj zamisli život bez betona, gdje se prave tende od najlona, gdje je život sladak ko bombona, s Podležcem živjet ćeš ga bona. Imam ljude u vladi kantona, uigran sam kao Barcelona, sa mnom igraš Ligu šampiona, Podležac, ja sam fini bona. Imam hotel s puno pansiona,
Imam firmu s puno kamiona. Sva je moja industrijska zona. Podvoležac, ja sam skromni Bona. I u tom ašiku podleške duše stiže naša prva ekipa. Malo prije smo rekli Barcelona i neka bude tako. Oni će večeras za nas odigrati onako kako najbolje znaju igre iz Sandžaka. Mislim da vam će dopasti svima nama.
Cilj svakog čovjeka je da u životu ostavi trag, ostavi put po kojem će se lakše putovati, da zapiše dio svog života i mudrosti u priče po kojima će se moći lakše govoriti, da održi adete i običaje iz kojih će se kultura življenja rađati. Nadam se da smo, dragi prijatelji, večeras uspjeli otvoriti ta vrata do tog cilja. Hvala vam što nas pratite i neka život na Bajram miriše. Salamu alejkum.